Ubijan, mjesto preko, priješko kolo. To je zapravo jedan mali biser iz mjesne kulture našeg naroda. Radi se o nečem što je na sreću ipak na vrijeme zapisano. Tu je zapravo došlo do sinteze jedne prekrasne pjesme i načina plesanja koji bi se zaboravio da se nije spojio skupa sa ovim. I tu su zapravo pauze, akcenti i uopće jedan veliki je kompozitor, jedna bi dočekao da mu tako nešto dođe onako kao na ispovijed. Dakle, evo, priješko kolo, skoncentriramo se na pjesmu.